Veliki pozdrav svima, važno mi je, važno mi je da ovaj video odgledate do kraja, potrudit ću se da bude što kraće i važno mi je da ostavite u komentar svoje mišljenje što vi mislite o ovoj temi, da li je ovo slučajnost ili nije i općenito me zanima vaše mišljenje i nekoga od vas ću nagraditi sa ovim uh, hardware walletom, tangen wallet, tako da stavite svoj komentar, Neko će, nekoga, nečiji komentar ćemo izvući i nekome ćemo poslati potpuno besplatno tangen wallet, brutalna, brutalna priča, tako da eto dajte like, naravno vjerujem da ste subscriber i komentar i ulazite u bubanj. Što mi je to važno u ovom videu, u ovaj drugi video danas, sada ćemo ići snimati DCA tehniku, taj ide u 8 sati, ja mislim tako nešto i onda u 9 sati imamo live stream za članove kanala. Naravno, ako još niste, slobodno se učlanite u ovaj kanal. 2 eura mjesečno otključavate kompletan sadržaj na kanalu, live streamove, kriptoistrage, što kupujem, kad kupujem, koliko ulažem, kad prodajem, na čemu radim što kopkamo i tako dalje, vaša pitanja, odgovori, svaku večer, live streamovi, tako da 2 eura mjesečno postanite član kanala, bit će mi zadovoljstvo da nam se pridružite. A što sam ja sad ovdje primijetio i važno mi je da ovo zajedno sa mnom prokomentirate. Da li ste spremni? Idemo. Vraćamo se u 2019. godinu, jako važan članak 2019. godina, Bitcoin save heaven, znači Bitcoin as a, as safe heaven, znači ovaj jedan od prvih članaka Reutersa, kad je Reuters nakon dugo, dugo, dugo vremena bombardiranja kripta, nakon što je Reuters na volej dočekivao sve izjave svjetskih čelnika, čelnika banaka i tako dalje, nakon 2018. godine kad se dogodilo što se dogodilo, pražnjenje, mnoge prodaje, cijene je lagano bila pala i tako dalje, Mnogi su etiketirali Bitcoin kao nešto što je loše, kao nešto što je prevara, kao nešto što koriste samo kriminalci i tako dalje, a Reuters je bio taj kao krovna, kao najveća svjetska novinska agencija od koje svi veliki svjetski mediji ili velika većina njih uh, kupe vijesti. Znači, ne znam da li znate kako taj sustav funkcionira. Mediji ovdje na Balkanu isto, najveći mediji preuzimaju vijesti sa Reutersa. Vi tamo ne vidite onim sitnim slovima da je vijest preuzeta ili sa Reutersa i tako dalje. Tako da sad o čemu se ovdje radi? Što se dogodilo? Što se dogodilo kad su oni, evo ovdje, ovaj trenutak bio, ja sam označio, nisam prebacio ekran, što se dogodilo? Evo ga, ovo je ovdje trenutak koji sam ja označio kad, su, kad je Reuters krenuo mijenjati narativ, kad je Reuters krenuo sve više proglašavati Bitcoin kao tu riječ safe heaven safe heaven, vaša sigurna oaza, vaše sigurno utočište, ako sve padne dolje, ako financijski sektor padne, ako banke propadnu, ako nešto krene loše, postavlja se, oni, nisu, re, oni se moraju graditi, neće oni reći Bitcoin je taj. Međutim, oni postavljaju pitanje u ovom trenutku da li je Bitcoin taj i serviraju to ljudima. Što se dogodilo nakon dva, dva i po mjeseca, mi ulazimo... U tada najveći bull run ikad zabilježen. Posle smo imali novi all time high. Međutim, u tom trenutku, u tom trenutku nije prošlo niti 60 dana od ovih njihovih pisanja i mi imamo strašnu eksploziju, imamo jedno ludilo i sve ovo, cijela povijest koja se događala. I pazite vi ovo, identičan članak, identičan članak, znači ovdje imamo članak Save Heaven, guranje narativa u 2019. godini i mi imamo ovdje, znači danas je dvadeset prije tri dana članak, prije tri dana, opet se gura save haven. znači save heaven, save heaven Reuters, isti onaj Reuters koji je zadnjih mjeseci tako agresivno gazio po kripto, koji je tako agresivno gazio po kripto po bitcoinu, a, padove mjenjašnica koje su propadale na tržištu, s, na tržištu svašta može propast, pa tako i mjenjačnica nisu one cijepljene protiv propadanja. Isti taj Reuters koji gazi na najjače i isti taj Reuters od koga najveći svjetski mediji preuzimaju članke da ispune svoju normu pisanja o temi, sada okreće ploču i mijenja narativ. Ulazimo, ulazimo u godinu halvinga, ulazimo u, pogod, ne, ne moramo ne pričati što se događa trenutno na tržištu, evo danas jedna od glavnih vijesti da li će Deutsche Bank krenuti dolje prema bankrotu i postavlja se pitanje gdje je ta sigurna oaza? Zlato, bitcoin nekretnine. Gdje ćemo? U što ćemo? I sad se gura narativ, a možda je Bitcoin taj. Možda je Bitcoin taj. Ja sam jučer pričao, zadnjih nekoliko kriza koji su se dogodile u zadnjih 4, 5, 6 mjeseci, tržište je svaki put reagiralo tako da smo išli kupiti još Bitcoina. I Bitcoin nije kleknuo dolje. I evo ga sada je, tu gdje je, pogledajte kako je živ, pogledajte ovaj ovdje dio od pada FTX mjenjašnice, sve smo preživjeli i događa se trenutak, da li ja mogu sada samo da vidim. Evo mogu kopirati. Događa se trenutak da ovdje, najveća svjetska novinska agencija, ide nama stavljati narativ koji kaže Save Heaven. Safe Heaven. Što vi mislite o ovoj temi, ljudi? Da li će sada veliki svjetski mediji, imali smo situaciju, pazite ovo, uh, iz Stripe, st kako se zove, Stripe ili Strike, ovaj Maler je bio u CNBC-u prije na, na najgledanih termina u Americi prije koji dan, ista stvar. Rekao je milionima Amerikanaca: "Ja se ne bojim ničega, neka sve banke propadnu, ja ja imam sve u Bitcoinu, briga mene." Tako da da li najveći svjetski mediji se lagano okreću i mijenjaju ploču? Zanima me što vi mislite o ovome, napišite komentar, stavite like i naravno ulazite, ulazite u izvlačenje. večeras su 9 sati, ako ste član kanala, postavljajte pitanja, idemo lagano u sve teme. Ako niste član, ljudi, učlanite se u kanal, odključajte sav sadržaj, recite mi što mislite o ovim temama i vidimo se uskoro.